vrijeme da se probudimo, pun mjesec u ribama. Zenit punog mjeseca se dešava baš na samom stepenu koji se povezuje sa zenitom egzaltacije Venere i ima inkonjunkciju sa Merkurom iz Vage kao i aspekt sa mundanim planetama, konjunkciju sa retrogradnim Neptunom i sekstil sa retrogradnim Plutonom iz Jarca, koji također imaju isto napete aspekte sa ovim Merkurom, Neptun inkonjunkcija, Pluton kvadrat. Pored toga što je sam vladar Neptun u konjunkciji sa ovim punim mjesecom, suvladar znaka Riba, retrogradni Jupiter koji se nalazi u Vodoliji, također ima egzaktni, snažni i pozitivan aspekt sa ovim Merkurom iz Vage i dodatnu konjunkciju sa Fortunom i sa Daimonom. Ali sve se na kraju svodi na ovaj Merkur od fiksne zvijezde Spika, ne samo zbog aspekta, već jer je on dodatno i vladar ovog Sunca iz Djevice. Pa tako ovaj pun mjesec će biti obojen ne samo tom mundanom konjukcijom sa retrogradnim Neptunom, te će nam tako najaviti nastupajuće promjene u svijetu, već i onim snažnim benefičnim trigonom između dispozitora Sunca i Mjeseca, Merkurom iz Vage, koji se polako sprema za svoj retrogradni hod i retrogradnim Jupiterom iz Vodolije, koji će nam dati odgovore na pitanja šta nam donosi ovaj pun mjesec u ribama. Malo je reći da će nam ovaj pun mjesec da donese samo neke usputne promjene, već možemo slobodno da zaključimo da će onda nam donese velike promjene koje će trajati dosta dugo i imati trajnog efekta na naš život u budućnosti, jer čisto tako i da bude uvertira za nastupajuću jesen i prelazak Sunca u znak Vage 23. septembra, jer i samo Sunce se nalazi pored asteroida Persefona, koja također je povezana sa promjenama, najviše u mundanom smislu zbog njene povezanosti sa jesenjom ravnodnevnicom. Ovaj pun mjesec je završnica jednog ciklusa, dodatno nalazi se u ribama, koji su posljednji 12. znak zodijaka, te tako i one pokazuju završnicu jednog životnog kruga. Jedna vrata se zatvaraju, a druga vrata se otvaraju. Savijski simbol na kojem se nalazi ovaj pun mjesec iz riba nosi naziv naučnik je pažljivo namjestio malu prizmu i uz pomoć razdvajanja zraka svjetlosti izvršio je preciznu analizu. On se vezuje za inteligenciju, analizu, preciznost, mjere, percepciju, raspoznavanje bitnog od nebitnog, provjeru, sklad jedinstva različitosti, disciplinovanost, nauka koja je povezana sa prirodom, ali isto tako i pretjerano forsiranje logike i zanemarivanje ovog kreativnog maštovitog dijela čovjekovog uma koji može da aktivira lutanje, pasivnost, rasipanje dragocjene energije, kao i razočarenje i povlačenje i izolaciju od svih. Iz astrološkog ugla pun mjesec uvijek donosi zaključnicu perioda iza nas. Ovog puta stavljen je fokus na osu Sunce Djevica i mjesec Ribe, baš na mundanoj osi drugog i osmog polja. Te tako je fokus na ovaj naš realni materijalni svijet nasuprot jednom drugom, nedokučivom, maštovitom, duhovnom svijetu. Osa drugog i osmog polja je osa poznatog i nepoznatog. Kada osa punog mjeseca aktivira mundanu osu drugog i osmog polja, dolazi do promjena u našem shvatanju sopstvenih vrijednosti, promjene u samom samopouzdanju, stavu prema materijalnim stvarima i novcu i u isto vrijeme gubi se strah od nepoznatog, kao i od gubitaka, pa tako i od iluzije materijalnog svijeta koji nam daje lažni osjećaj sigurnosti i trajnosti. Ništa na ovom svijetu ne traje vječno, sem duše. Tijelo samo po sebi je ljuštura koju duša uzima na rođenju kako bi mogla da kroz ovaj materijalni svijet ispravi svoje karmičke greške i nadogradi sebe najbolje što može. Pred kraj ona odbacuje tu ljušturu, tijelo umire, duša doživljava transformaciju. Kada se oslobodimo straha od materijalnog gubitka, omogućavamo sebi da budemo u što manjim dugovima, kako materijalnim tako i karmičkim. Simbolika drugog polja, novac, materijalno, nepokretna ili pokretna imovina, samopouzdanje, samovrijednovanje, izvor prihoda, sve ono što održava i čuva tijelo, odjeća, hrana, piće i lijekovi. Simbolika osmog polja,
prolaznost, smrt, umijeće prilagođavanja, opstanak i preživljavanje, opasnosti, nepokretna i pokretna imovina drugih ljudi koja na neposredan ili posredan način utiče na naš život. Sam znak djevice je povezan sa dolaskom jeseni, ravnodnevnicom, skupljanjem plodova rada i rezimiranjem dosadašnjeg dijela godine koji je iza nas. S druge strane, znak riba nije toliko okrenut, konkretno crno na bijelo, sticanju dokaza, zaobilazi logiku i praktiku i gleda da iz kreativnog ugla sagleda svoja dosadašnja postignuća. Ovdje je tako istaknuta priča o spajanju dvije suprotnosti i stvaranju jedne savršeno nesavršene cijeline. Ovaj pun mjesec u ribama donosi oslobađanje svijesti kroz vrlo praktične, odnosno logičke trenutke svakodnevnog života. Buđenje dolazi kroz najobičnije svakodnevne poslove, potpuno drugačije sagledavamo stvarnost, primjećujemo detalje koje do sada nismo primjećivali i koji nam pomažu da brže sklopimo trenutnu slagalicu našeg života i bolje spoznamo šta nas u bliskoj budućnosti čeka. Naravno, znak riba sam po sebi ne voli realnost i logiku, pa će tako ovaj pun mjesec da nas namuči malo da izađemo iz svoje zone komfora i probamo nešto novo, drugačije, nepoznato. Kao što nam, na primjer, tarot karta Luda savjetuje da se prepustimo i zakoračimo u nešto novo. Pa tako, ovaj pun mjesec će biti u isto vrijeme autentičan i maštovit na zemlji, ali i među oblacima, bistre glave, ali i sanjar. Kontradikcija ova dva znaka će upravo zahvaljujući propratnim tranzitnim aspektima sa Merkurom, Jupiterom, Neptunom, Plutonom i uz pomoć savijskog stepena na kojem se nalazi da pronađe svoju zlatnu sredinu i omogući nam da maksimalno iskoristimo ove jedinstvene energije ovog punog mjeseca u ribama. 15. marta smo imali mlad mjesec u ribama, sada imamo pun mjesec u ribama. Šta to znači? Sada je došlo vrijeme da uberemo plodove sjemena koje smo posadili u martu. Sada je došlo vrijeme da zaokružimo jedan težak i iscrpljujući životni period iza nas i da zakoračimo jedan potpuno novi i nepoznat period života. Period kada ćemo puno toga novog naučiti, obogatiti svoje životno iskustvo i na taj način omogućiti sebi usklađivanje materijalnog i duhovnog, pa samim tim i obezbijediti sebi šansu da ne samo ispravimo neke prošloživotne karmičke greške, već i da obezbijedimo sebi dobru karmu za naredni život. Stavljanjem tačke na taj dio života mi omogućavamo sebi, kako na jednostavan svakodnevnom planu, tako i na onom duhovnom, da oslobodimo sebe tereta prošlosti, loših energija, ljudi koji su nam se našli na našem životnom putu kao lekcija i da uskladimo svoje želje sa realnim mogućnostima i da iskoristimo date prilike najbolje što umijemo. Pod 1. Obratite pažnju na svoje snove. Pun mjesec u ribama direktno je povezan sa višim kosmičkim silama i njihovim porukama koje nam najčešće dolaze kroz snove. Tumačenjem snova ne samo što ćete biti u prilici da predvidite nastupajuće događaje, već i da još više razvijete svoju kreativnost i maštu. Naglašena intuicija, osjećaj, predosjećaj. Poslušajte ovaj tihi glasić koji dolazi iz dubine vaše duše i obavezno pratite znakove pored puta. Po 2. Dozvolite svim svojim emocijama i osjećajima da vas preplave. Pun mjesec u ribama naglašava vodeni yin element koji je direktno povezan sa ženskom stranom naše ličnosti, te tako nam i pomaže da se lakše izrazimo u komunikaciji sa drugima. Ako treba, budite i hiperemotivni i subjektivni, ali naravno svjesno održite balans i ne skrećite s puta zlatne sredine. Od svega pomalo, sada je sve okrenuto uspostavljanju ravnoteže između ta dva načina posmatranja života. Po 3. Nemojte brinuti samo o drugima. Brinite se ovoga puta i za sebe.
Divno je pomagati drugima, no osjećaj sreće kada se nekome nešto učini, pomogne, posavjetuje, bez da očekujemo nešto za uzvrat i osmih sreće i zahvalnosti na licu te osobe nema cijenu. Ali, učinite to i za sebe. Pogledajte se u ogledalo i osmijehnite se sebi i učinite nešto lijepo za sebe. Pozitivne energije će osvježiti vaš život i donijeti pozitivne promjene u njega. Kako vi budete više brinuli o sebi, tako će i drugi spontano da počnu da brinu o vama. 4. Bavite se nekim kreativnim ili humanitarnim radom. Svaka energija, posebno ona pozitivna, najbolje se kanališe kada se stvara nešto lijepo, korisno, pa tako krenite na neki kreativan kurs fotografije, plesa, pjevanja, obnovite svoj hobi koji ste zapostavili zbog užurbane svakodnevnice, učlanite se u neko udruženje koje se bavi zaštitom čovjekove sredine ili životinja, razmjenom energije, ljubavi, vi ćete napredovati bolje u životu. Pod 5. Uradite svoj dom u skladu sa energijama i vibracijama koje vam prijaju. Pustite moderno i pravila kako treba urediti dom. Sada je odličan trenutak kada vi sami sebi treba da uradite dom koji je vaša ostupnica, mjesto gdje vi punite baterije. Osluškujte šta vam vaš unutarnji glas govori, krećite se kroz dom i osjetite dobre i loše vibracije i uradite ga u skladu s tim osjećajem. 6. Stavite tačku na neke odnose ili situacije. Znak riba je 12. znak zodijaka i predstavlja kraj jednog puta, jedne faze u životu, isto kao i simbolika punog mjeseca. Sada je vrijeme da se nastavi dalje, u nešto novo, neistraženo, drugačije, i da se ostavi sve ono što je staro, dotrajalo, besmisleno iza sebe. Dokle god se ne oslobodimo kako riječima, djelima, tako i u mislima sa prošlošću, nikako nećemo biti u mogućnosti da jasno sagledamo svoj pravi put ispred sebe i stagnirat ćemo i dalje. Astrolog Nevenka Blažik, 3. dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.